Ništa nas ne može iznenaditi, pa ni ovo premještanje afričke klime na europski kontinent. Znači ona vruća ljeta koja su bila karakteristična za egzotične krajeve Afrike, sada su u Francuskoj, Španjolskoj, Njemačkoj, evo, mic po mic doće i do nas taj veliki udar i promjena skroz te klimatske karte koje su davno još nagovijestili i Nostradamus i mnogi koji su mogli vidjeti daleko. Inače se mi protiv vrućine, to jest suživot sa temperaturom visokom, pomažemo sa ginger lime. To je ginger, džumber, lime, limeta ili limun i mint, limint, metvica. Dakle, uz jaki blender, ledenu vodu, kockice leda ili ne mora biti. Nije dobro da je prehladno piće. Znači, pripremimo aparaturu i potrebne sastojke. Džumbir je od pamti vijeka poznat kao ljekovita biljka, kao vrlo ukusna, kao napitak ili u salati ili čuvenim kolačićima. Mi isključivo, ne isključivo, tu biljku korijen koristimo za sok. Grančicu minte, to jest metvice, imamo u vrtu. Naš mali vrt ima nekoliko kvadrata i to je naš mali raj na terasi. Divan miris, dovoljna jedna grančica da se pomiješa sa limunom, džinđerom i hladnom vodom iz miksa u blenderu i dobijemo taj napitak koji je naš pratitelj naših ljetnih dana. Šećer nikako. On je i tako ima veliku energiju, energetski onda još više loži, temperaturu diže. Što se tiče metvice, mi imamo jednu davno sa kamenjara divlju ubranu koja se uvijek svakog proljeća zanavlja i ponovno se pojavljuje na naše veselje. Evo je sad završila u čaši hladnog ginger lime. Metvica ima preko 250 vrsti. A kod nas je ova domaća sa kamena negdje zbio. Neko nije ljubitelj džinđera ili džumbera jer ima vrlo jaku aromu, ali on je izvrstan antiseptik, izvrstan je lijek, a još je bolje za nabice. Kad popiješ džumbir, kao što je i sa lubenicom ili dinjom, kako se već gdje zove, učinak je trenutan, istog momenta hladi. A ovaj napitak posebno zato jer u sebi ima i limuna koji je alkalan. Znači učinite blagotvorno svome tijelu. I evo predlažemo ovaj miks. Prekrasan je i za oko, lijepo miriše i vrlo učinkovit. Ne smijemo se bojati vrućine, nego uživajmo i zdravi i veseli bili i malo se ginger lime napili. Bog. Oh.